iskreno ne sjećam se kad sam zadnji put bio u šumi u ovakvoj situaciji da će past mrak. Danas je prvi dan zime, ova godina je na kraju za mene osobno teška, za vas možda lagana, ako je bila teška čestitam. Znate što je jedino bitno od ove godine koja je prošla? Ajde da vam objasnim. Neću vam ići u detalje sada što se sve dešavalo ove godine. Vi koji ste pratili i bili ste na mom kanalu znate od kuće, od majstora, od terena. Vi koji niste, slobodno pogledajte te videe, bit će vam sve jasnije. Jedna stvar samo za kraj ove prekrasne godine. Nije bit na kraju ove godine. Nije bit u tome što ste dobro napravili i ono što pričamo djeci, znate, Sveti Nikola će doći ako se bio dobar i tako. Bitno je što ste napravili krivo, što ste napravili glupo i bitne su one greške koje ste napravili. Ako ste primijetili, moj rad, to jest moj način rada se malo u zadnje vrijeme promijenio. Prije sam bio užasno opterećen sa time što to krivo radimo i užasno sam bio opterećen s time da vam dokažem i pokažem što je to krivo što radite, jer sam smatrao, to jest to je u biti bio proces da dođem do stvari do kojih sam došao. I sve kad sam došao do tih stvari, vidio sam da puno onih stvari koje se opisuju kao grijeh u svetim knjigama, puno onih stvari koje sam čitao i slušao od velikih mudraca sa zapada ezoterije, se ne poklapa s onim što sam ja vidio. Trebalo mi je dugo vremena da to shvatim. Ali sad sam to shvatio. I shvatio sam jednu stvar, da sve ono dobro što ste napravili, ajmo sad gledati ovu godinu. Sve ovo dobro što ste napravili, napravili ste zato što ste morali to napraviti. Drugim riječima, to je normalno da to radite. Dakle, normalno je da nemate želju ubiti nekoga, da nemate želju pokrast, da nemate želju nekome naudit, da nemate želju se osvećivati. Sad, tu postoji jedan problem. A taj problem se zovu naše emocije. To što vi osjećate ljubomoru, velika novost, to je normalno. To što osjećate strah, to je normalno. To što osjećate želju da budete bolji, da uspijete u životu, da budete bolji od drugih, to je normalno. Dakle, sve ovo što sam vam sad nabrojao, kao i želja za kontrolom, kao i želja za time da osiguramo svoju budućnost, to je normalno. Jedno 2-3 godine mi je trebalo da shvatim da je to u biti normalno. Jedno 2-3 godine mi je trebalo da shvatim da nije svaki grijeh ocijenjen isto i nije svaki grijeh, kako tamo kažu, za to da se mi osjećamo gore i da će nam biti gore. Jer jedna novost, možda stara, možda nova, a to je da koji put bolest može biti priprema za nešto bolje. Dakle, bolesni možemo biti zbog toga što gledamo na svijet krivo, zbog toga što gledamo na sebe krivo, ali isto tako, bolesni možemo biti jer moramo se spremiti za ono što nas čeka. Dakle, naša duša je u biti vrlo jednostavna, ali je dosta složena. Složena je zato što današnji svijet živi samo svješću, današnji svijet živi samo materijalno i današnji svijet je previše baziran samo na ovim instinktima za preživljavanje, za produljenjem roda, za sigurnost i tako dalje, tako dalje. Samo jedna mala stvar, to je da smo uvelike zaboravili onaj bit zbog kojeg smo ovdje. Ono što vam hoću reći, sve ovo što sam nabrojio, probajte si napraviti retrospekciju prošle godine i izanalizirajte prije svega sve one gluposti koje ste napravili, sve ono loše što ste napravili, sve ono što ste loše razmišljali i probajte vidjeti gdje ste danas i znajte jednu stvar, na koji put ona posljedica ne mora doći i ne dolazi u roku od godine dana. To je ono što je opasno i to je ono na što vas moram upozoriti, jer mi je to posao da vam to kažem. Dakle, posljedica može doći za 5 godina, posljedica može doći za 10, može doći u obliku naše djece, unuka, može doći u sljedećem životu. Dakle, onaj dio vremena od naše gluposti do posljedice ne mora uvijek proći tako da ga vi osjetite. Dakle, ne morate uvijek napraviti glupost i za 3 tjedna dobiti umor pa točno znate što ste napravili. Vrijeme u ovom svijetu u kojem mi živimo se ne broji isto kao u onom svijetu koji je realniji od ovoga. Ali isto tako, evo ga, vrijeme je da završim video. Isto tako, za sve ono što ste napravili loše, a niste imali namjeru napraviti, ne znači da za to nećete dobiti, zaplatiti kaznu, ali isto tako, ne znači da sve što ste napravili je bilo loše.
Jer ako ste koji put nekoga povrijedili, ako ste koji put nekome uzeli novac, a možda ste smatrali da je to krivo, ako ste koji put sebe stavili na prvo mjesto, to isto tako može biti lijek za onoga druga. Dakle, koji put naše krivo ponašanje može biti lijek za ljude i za svijet oko nas. Tako da nije svako zlo za zlo, nemojte misliti da sve ono što ste napravili loše će se vratiti kao loše, jer koji put nekome, ono što se kaže, vritnjaku tamo kamo treba, može biti jako dobar lijek. Ako bi gledali ovu godinu, razmislite o tome što ste napravili loše sebi, drugima, što ste stvarno napravili loše. Malo to izanalizirajte, pitajte se zašto. Prokopajte malo tamo po mojim videima ili dođite na konzultacije, dođite na radionicu, budite u mojoj zatvorenoj grupi, pa ćete točno dobiti odgovor zašto ste to napravili loše, zbog koje to emocije bilo i koji je bio uzrok tome. Jer sve u ovom svemiru ima uzrok i posljedicu. I za kraj, pašće mi mrak, a ne da mi se baš biti samo šumi u mraku. Samo jedna stvar da vam kažem, jednu stvar. Nemojte se bojati vremena, nemojte se bojati prostora, nemojte se bojati Boga. Najgore što možete napraviti je početi se bojati nečega. Ako u ovom životu niste spremni nešto prevazići, nemojte se brinuti, popričajte malo sa Bogom, recite mu iskreno da vam je žao, recite mu da znate da je to još uvijek jače od vas, da još uvijek nemate dovoljno snage. Vjerujte mi, niko od gore vam neće zamjeriti zato što ste čovjek, a zamislite ludosti, zašto bi vam neko zamjerio što vas je napravio upravo takve kakvi jeste. Tako da nemojte se bojati pogriješiti i nemojte brinuti za vrijeme, jer ovo nije ni prvi ni zadnji život koji ćete živjeti. Ovo vrijeme nije ostalo sad tu do mraka pa će biti gotova priča, kao što ni ovaj život nije gotov onda kada zatvorite oči, zato što fizički dio i onaj mentalni dio, fizički dio će se rastopiti, mentalni dio, dio mentala će preći u ono sljedeće što vas bude čekalo i opet ćete ići iz početka. Koliko god budete griješili, zapamtite da ne možete napraviti toliko grešku u ovom životu koliko vas Bog voli, koliko vam Bog može oprostiti i koliko on može biti strpljiv. To što mi nismo strpljivi, to je naš problem. To što vi sad imate pitanje na kraju videa, to je vaš problem. To što ja moram ići doma prije što padne mrak i počne izlaziti ove divlje svinje, ovo sve što je ostalo, to je moj problem. Pa da ne bi imao još problema, da bi se vidjeli još koji put, sad idem doma, a vi razmislite malo o ovoj godini, razmislite o ovome što sam rekao i na kraju, kao obično, nemojte nikad slušati nikoga. I ako me ništa ne napadne, vidimo se u sljedećem videu.